Pozdrav. Već nekoliko mjeseci razmišljam o snimanju serijala, videa na temu knjige Bolest kao put. I evo, došlo je vrijeme i da počnem snimati taj serijal. Prije mi nije još jednostavno sjelo i nije mi bilo još jasno u kojem formatu ću to snimati, na koji način ću to snimati. Međutim, kako sam uveo pretplate i pretplatnički sustav, zapravo mi je sad puno jasnije zašto onda nisam bio spreman i zašto onda me odbijalo da pričam i da snimam o tome. Razlog zašto sam odlučio snimati serijal Bolest kao put je zato što ono što piše u ovoj knjizi i nastavku Bolest kao govor duše, što će biti kasnije u skroz drugom serijalu, je to što se pokazalo poprilično točnim i te sve informacije, jel? I zato što se meni u praksi pokazalo kao jedna jako, jako točna i dobra referenca. Znači, i prije nego što mi je došla knjiga u ruke, znači nisam bio svjestan postojanja ove knjige prije, a već sam počeo raditi energetski i terapijski s ljudima, i onda kad mi je zapravo knjiga došla u ruke, počelo mi se potvrđivati sve povezanosti i bolesti sa psihoemotivnim stanjima i odnosno svjesnim i nesvjesnim stanjima. I jednostavno ono što sam vidio u radu sa klijentima i njihom recimo psihoenergetskom polju zapravo se počelo ovdje i potvrđivati. Iz tog razloga sam odlučio zapravo predstaviti vam knjigu i odvojiti određene segmente te knjige da vam ih pročitam i da vam ih naglasim. Cijelu knjigu neću čitati jer bi trajalo 100 godina, nego jednostavno ću se potruditi i izdvojiti najvažnije segmente koji bi vam mogli biti najzanimljiviji. S druge strane, ono što mi je super i što mi je bilo jako važno, knjiga nema copyright, znači nigdje nema oznake da se knjiga ne smije, o knjizi ne smije izdvajati ni jedan dio, pričati, prepričavati, sve ono slično što ćete najčešće naći kod knjiga, da ne smijete to bez dozvole nakladnika. U ovom slučaju toga uopće nema, što je super, što znači da se može. I ono što je super, znači ja vjerujem da su autori to tako i zamislili i da su zaista htjeli da se informacija iz ove knjige, još Bolest kao govor duše, da se stvarno pročuju na van. I to mi je drago i želim pričati o tome svemu. Ja ću vas sad ukratko za ovaj prvi video upoznati sa samom knjigom i njenim autorima, tko su, što su i koje su njihova dostignuća, nešto ukratko, a to ću opet jednostavno pročitati iz sa kavera, sa početka, jel? Znači, naslov je Bolest kao put, kako razumjeti što nam govore simptomi bolesti, jel? Knjigu možete naći u knjižarama i zapravo je jako, jako preporučan svima koji žele kupiti ili nabaviti, da je stvarno, stvarno nabave. A ja ću vam, bez obzira imali je ili ne imali, izdvojit ću neke važnije segmente, jel? Pa, ajmo krenuti iz početka i malo vidjeti čemu se točno tu radi. Jel? Znači, naslov kaže klasično djela sa područja psihosomatske medicine. Znači, psiholog Thorvald, ja se nadam da ću točno progovoriti ova njemačka imena, znači Thorvald Delfessen i liječnik Rudiger Dahlke pokazuju ovim zapaženim dijelom put prema dubljem razumijevanju bolesti. Autori u knjizi Bolest kao put ukazuju na to što nam govore simptomi, kao što su infekcije, glavobolje, nezgode, bolovi u srcu i želucu, ali i velike i još uvijek tabuizirane tegobe kao što su rak ili sida. Za autore ne postoje različite bolesti koje bi bile manje ili više izlječive, nego je samo jedna bolest koja neodvojivo spada u čovjekovo loše osjećanje i pokazuje se samo u različitim slikama bolesti. Ta bolest prati čovjeka cijeli život i uljeva se na posljedku u smrt. Ona pripada životu poput zraka za disanje, znak da je čovjek
živi u napetosti čiji se simptomi obično samo na određeno vrijeme mogu ukloniti medikamentima i operacijama. Sve naše fizičke i psihičke bolesti na kraju su samo simptomi koji nam prenose vrijedne poruke iz duševnog područja. Malo o autorima, znači Thorvald Detfelsen bio je diplomirani psiholog, psihoterapeut i jedan od najpoznatijih predstavnika ezoterične psihologije. Od 1973. do 1993. vodio je privatni institut za izvanrednu psihologiju u Minhenu. Njegove knjige prevedene su na najvažnije jezike diljem svijeta, postižu velike naknade. Osim knjige Bolest kao put, napisao je još Doživljaj ponovnog rođenja, Život nakon života i Sudbina kao šansa. Drugi autor, Rudiger Dahlke, studirao medicinu u Minhenu, slijedi obrazovanje za prirodno liječenje te dubinsko proučavanje različitih smjerova psihoterapije. Uspio je kreirati cjelovit pristup psihosomatskim bolestima. Njegova ostala djela su Bolest kao jezik duše, Stupovi zdravlja, Depresija, agresija, Velika knjiga o postu, Zakoni sudbine, Ljekovite meditacije Rodrige Dalkea i tako dalje. Do sad je napisao 60-ak knjiga koje su prevedene na 28 jezika. Znači, radi se o ozbiljnim licima i knjiga je znači prvi put izdana 83. Znači, čak i prije nego što sam se ja rodio. Znači, postoje te informacije, samo izgleda da nije bilo baš adekvatno vrijeme da se dođe do njih. Jel? Možda je bilo prerano za ovako napredne informacije. Ja ću još pročitati predgovor i to će biti to i onda ću izdvojiti videa na poglavlje. Jel? Ovdje kaže prvi dio je teoretske pretpostavke i razumijevanje bolesti liječenja, ali prije toga samo njihov predgovor i to je to za ovaj video, pa u sljedećem ćemo nastaviti dalje. Kaže ovako. Ova knjiga je neugodna jer čovjeku oduzima bolest kao alibi za neriješene probleme. Mi želimo pokazati da bolesnik nije nedužna žrtva nekih nesavršenosti prirode, nego je i sam počinitelj zločina. Pritom ne mislimo na štetne tvari iz okoline, civilizaciju, nezdrav život ili slične poznate krivce, nego bismo htjeli u prvi plan staviti metafizički aspekt bolovanja. Simptomi se s tog gledišta pokazuju kao tjelesne izražajne forme psihičkih sukoba i svojom su simbolikom u stanju razotkriti pacijentov problem. U prvom dijelu ove knjige prikazat će se teorijske pretpostavke i filozofija bolesti. Izričito preporučujemo da se taj dio pomno i točno pročita, eventualno i više puta, prije nego što se prijeđe na drugi dio. Ovu knjigu moglo bi se nazvati nastavkom ili pak egzegenezom moje posljednje knjige Sudbine kao šansa, iako smo se potrudili da u ovoj novoj knjizi damo vlastitu zaokruženost. Nova knjiga 83. godine. Svejedno, lektiru Sudbine kao šanse smatramo dobrom pretpostavkom ili nadopunom, posebice ako bi teoretski dio pričinjavao teškoće. U drugom dijelu prikazani su najčešći simptomi bolesti u njihovom simboličnom iskazu i tumačeni kao izražajni oblici psihičkih problema. Registar pojedinih simptoma na kraju knjige omogućuje čitatelju da u slučaju potrebe brzo pronađe određen simptom. Ipak, naša primarna namjera je da tumačenjima čitatelja poučimo njegovom novom načinu gledanja koji će mu omogućiti da sam prepozna i zaključi značenje i tumačenje simptoma. U isti mah, temu bolesti koristili smo kao povod za mnoge svjetonazorske i ezoterične teme, čije važenje probija uži okvir bolesti. Ova knjiga nije teška, ali nije ni jednostavna ili banalna kakvom se može učiniti onima koji ne razumiju naš koncept. Ova knjiga nije znanstvena pod navodnicima je stavljeno, jer joj nedostaje oprez znanstvenog
prikaza. Napisana je za ljude koji su spremni krenuti određenim putem umjesto da sjede na kraj njega i ubijaju vrijeme žonglirajući neobvezujućim floskulama. Ljudi čiji je cilj prosvjetljenje nema vremena za znanost, njima treba znanje. Ova knjiga naići će na mnogo otpora, ali se u isti mah nadamo da će dospjeti do onih malobrojnih ili mnogobrojnih ljudi koji je žele koristiti kao pomoćno sredstvo na svom putu. Samo za te ljude mi smo je i napisali. Autori Minhen, veljača 83. godine. Znači, ovu knjigu sam pročitao do kraja, sa svim značenjima i simptomima, i pročitao sam i bolest kao govor duše. I zapravo želim vam izdvojiti ovo sve i da svako od vas može lako i brzo u budućnosti pronaći neko oboljenje i pronaći moj video sa tumačenjem, potencijalnim tumačenjem tog oboljenja. Mada kažem, situacija može biti puno kompleksnija od samog tumačenja. Ovdje se, koliko znam, u jednom segmentu nije baš ulazilo ono duboke, duboke detalje, ali se da jedan jako, jako dobar okvir koji kasnije treba još dobro, dobro istražiti i prokopati u vezi sebe. Eto ga, toliko o uvodu i nadam se da me pratite i u sljedećim videima i pokladima.